Grad Osijek u posljednjih nekoliko godina provodi značajne projekte za zaštitu i očuvanje kulturne baštine. Jedan od najistaknutijih svakako je uređenje novoga trga Vatroslava Lisinskog te objekta Stare pekare. Evo, nalazimo se upravo u prostorima obnovljene Stare pekare i uz koju se nalazi novo otvoreni trg Vatroslava Lisinskoga. Ukupna investicija je iznosila nešto preko 66 milijuna kuna, od toga je 52 milijuna kuna sufinancirano iz fondova Europske unije. Cilj svega je upravo revitalizacija naše Osječke tvrđe kao jednog kulturno-turističkog i obrazovnog središta grada Osijeka, županije, ali i cijele istočne Hrvatske. U ovim prostorima nalazit će se u budućnosti restoran, hostel, niz prostora namijenjenih kreativcima i turističkim djelatnicima, isto tako i kompletna jedna multimedijalna prezentacija tvrđe i njezinih atrakcija, ali isto tako i jedna multimedijalna sala koja se nalazi u potkrovlju same zgrade na kojoj će se također, koja je polivalentna i koja će služiti nizu aktivnosti upravo u promociji same tvrđe. Htio bih svim našim sugrađankama, sugrađanima, isto tako legicama i legama poželjeti sve najbolje za Dan grada Osijeka. Mi smo grad bogate kulture, tradicije i povijesti i trebamo dalje grad nastaviti razvijati na svemu onom što su nam ostavile naše generacije i siguran sam da ćemo zajedničkom sinergijom i svim onim što radimo u gradu ne samo oživjeti ovaj grad, nego mu dati jedan pozitivan smisao i da uistinu grad Osijek ne bude samo centar istočne Hrvatske, nego cijele ove regije, jer imamo takav potencijal. Koje ovogodišnje projekte koje ste učinili za grad Osijek biste istaknuli kao najvažnije? Meni osobno robotika u našim osnovnim školama i evo ovaj prostor i prostorije u kojem se nalazimo, napokon smo dočekali otvorenje edukativno-informativno turističkog kulturnog centra za mlade. I robotika i Stara pekara su koncentrirane i svrha im je budućnost našeg grada, a to su mladi. Naravno, najbolja stvar koju bih izdvojila u ovoj godini je i usvojeni proračun grada Osijeka u iznosu od 812 milijuna kuna koji u sebi sadrži realizaciju dugo očekivanog projekta u kojem ćemo uživati u puno toplim danima, a to je napokon, ali stvarno napokon, uređenje najljepšeg kupališta na svijetu, a to je Kopika. Osječankama i Osječanima uz naravno čestitku i sretan dan našeg voljenog grada zaželiti da ove emocije koje nosimo ovih dana, adventskih dana i kroz 4 adventska tjedna, emocije ljubavi, strpljenja, radosti, veselja, iščekivanja, da ih zadržimo kroz cijelu godinu do idućeg rođendana grada Osijeka. Dana 2. prosinca 1786. godine 3 dijela grada Osijeka, nekadašnje gradske općine, Tvrđa, Gornji grad i Donji grad postali su cjelina. Toga dana slavimo Dan grada Osijeka, a ovogodišnja proslava Dana grada Osijeka vodi se krilaticom Otvorena vrata grada. Ekipa Osijek News TV-a svim građanima našeg lijepoga grada želi sretan njihov dan.